Samostalni nezavisni sindikat tvrtke Adria Kem organizirali su prosvjed ispred zgrade Splitsko-dalmatinske županije. Radnicima Adria Kema među ostalim nije isplaćeno 7 zaostalih plaća. Radnici Adria Kema bili bi zadovoljni promptnom isplatom 4 zaostale plaće, dok bi ostale 3 dobili po otvaranju stečajnog postupka, što je samo pitanje dana. Nadaju se da će se ministar Čobanković kao predsjednik Upravnog vijeća Audioa te Agencija za upravljanje državnom imovinom pridržavati prijašnjeg dogovora. Ovaj prosvjedni skup reakcija je sindikata na oglušivanje predsjednice vlade Jadranke Kosor i Petra Čobankovića na pokušaj dogovaranja sastanka u Zagrebu. Mi smo danas došli ispred župana, znajući da on može biti spona između nas i našeg vlasnika, odnosno vlade Republike Hrvatske. Došli smo zbog toga što smo 21.7. dogovorili, nažalost, bili prisiljeni da prihvatimo stečaj koji će proglasiti vlasnik, odnosno Ministarstvo financija. Tada je dogovoreno da u stečaju ostanu od zaostalih plaća samo 3 plaće, međutim, zbog proteka vremena, to nije ispoštovano, da je to bilo 31.7. dokle su plaće bile obračunate, onda bi bilo u redu. Međutim, prošla su 4 mjeseca, evo, za 30. studenoga, minimum koji bi nas u ovom trenutku zadovoljuje promptna isplata 4 plaće, ako se produži svaki mjesec sljedeći još po jedna plaća, do otvaranja stečaja. Očekujemo od njih koji nas uništili razumijevanje i da će se u stečaju odreći dijela svojih potraživanja, pa čak i u cijelosti, da bi radnici naplatili ovrhe koje imaju u iznosu 20 milijuna kuna i dobili kakve takve opremnine da ne bi ostali na ulici. Na skupu se oglasio i predsjednik HUS-a Ozren Matijašević, koji kaže kako je danas profit dobio bitku nad čovjekom te kako država ne želi proizvode Adria Kema, što je jasno pokazala ne koristeći ih pri izgradnji autoceste. Sporazum između sindikata i Audija nije se ostvario na način da otvaranje stečajnog postupka, izvjesno je da će biti otvoren, može biti samo u okolnostima da se radnicima duguju 3 plaće. Zašto? Jer onda bi se u stečajnom postupku na samom početku te 3 plaće isplatile od strane Agencije za isplatu radničkih potraživanja u slučaju stečaja, a u ovom trenutku je radnicima Adria Kema se duguje 7 plaća s obzirom na proceduru koja kasni. I jasno je da se radnicima prije otvaranja stečaja treba isplatiti 4 plaće. Ukoliko se vrijeme protegne, onda će to biti više. Mi ćemo sada, drago mi je da je župan stao na stranu radnika, jer je ovo što kažem jednostavno točno, mi ćemo sada voditi pregovore sa Audijom i resornim ministrom, tu prvenstveno mislim na gospodina Čobankovića. Župan Ante Sanader izišao je u susret radnicima i obećao im pomoć u pregovorima, čak i u Zagrebu, ukoliko bude potrebno. Evo, dogovorili smo se da ćemo razgovarati, znači, sa ministrom i u Audijem, vidjeti ovu mogućnost. Stečaj treba biti otvoren, nije otvoren. Znači, ovaj period između kad je treba biti otvoren stečaj do danas, da vidimo kako možemo im plaće ovi ljudima iznaći mogućnost za te plaće. Novo okupljanje najavljeno je za ponedjeljak u prostorijama Adria Kema sa početkom u 9 sati.